Tjednik 7 dnevno u novom broju donosi Osvetnički pohod na intimne tajne. Sve ljubavnice osječkih sudaca. USKOK mora istražiti sve Mamićeve optužbe. Je li Ranko Ostojić crtao kukasti križ na Poljudu? Ruske tajne Joze Dragana. Najbogatiji Hrvat koji je uspio ostati anoniman. Mi smo oni koji se usude objaviti 7 dnevno.